Evo, mi danas govorimo o vjeri i pred nama je jedno dobro poznato poglavlje koje govori o vjeri, a to je otkrivenje Hebrejima 11. poglavlje. Dakle, dobro poznato poglavlje, nažalost, ne dobro poznate poslanice. Tu poslanicu bismo osobito mi trebali jako dobro razumjeti, jer na njoj je i bazira naša doktrina koja nas razdvaja od drugih, a da ne govorimo o drugim crkvama koji zaista njoj ne poklanjaju dovoljno pozornosti. I evo, mi ćemo odmah krenuti na definiciju vjere po apostolu Pavlu u 11. poglavlju poslanice Hebrejima. Dakle, kaže apostol Pavlo: vjera je pak tvrdo čekanje onoga čemu se nadamo i dokazivanje onoga što ne vidimo. U prijevodu stvarnosti, vjera je jamstvo za ono čemu se nadamo, dokaz za one stvarnosti kojih ne vidimo. U prevodu Šarića, vjera je tvrdo pouzdanje u ono čemu se nadamo, osvjedočenje o onom što ne vidimo. Vidimo da ovdje postoje neke varijacije oko ovog prijevoda, s razlogom. Evo, još nekoliko prevoda ćemo navesti samo ove riječi koje se koriste za nadu i za ono što se ne vidi. Dakle, neki prevodi kažu jamstvo za ono čemu se nadamo, osvjedočenje za ono čemu se nadamo, pouzdana izvjesnost onoga čemu se nadamo, tvrdo pouzdanje, zatim suština, srž, bit onoga čemu se nadamo, uvjerenje o onome čemu se nadamo. Za ovu drugu riječ, ne vidimo, postoje riječi uvjerenje o onome što ne vidimo, osvjedočenje, dokaz, osvjedočenje, onda dokaz, ni prijevodi, zatim sigurnost u ono što ne vidimo. E sada, da li su ova dva aspekta vjere ista? Dakle, nada, znači sigurnost ono čemu se nadamo, i dokaz za ono što ne vidimo. Da li je to ono ponavljanje, paralelizam, kazao je Pavao za jedno, pa je onda to opet potvrdio? Što mislimo, da li isto? Nije isto, jer ovo prvo označava, vezano je za vrijeme. Ako se mi nečemu nadamo, nadamo se nečemu što ćemo dobiti za neko vrijeme. To je naša nada. A ako dokaz o stvarima koje ne vidimo, odnosi se na prostor. Dakle, nešto je tu, nešto postoji, ali ga mi ne vidimo. Dakle, vjera se hvata za budućnost i ona se hvata za svijet nevidljivog. To je ovako, su dvije karakteristike ove definicije. Da vidimo još malo pobliže ovu riječ jamstvo, nada, osvjedočenje, onome čemu se nadamo. U originalu je riječ hupostasis, koja označava, može imati dva značenja, dakle, suština, odnosno srž, ili može biti pouzdanost, osvjedočenje, uvjerenje. I zato smo mogli primetiti da su se neki prijevodi opredelili za prvo značenje riječi, a neki su se opredelili za drugo značenje riječi. Ona se u Hebrejima poslanici javlja ova riječ dva puta, i to u dva različita značenja. U Hebrejima 1.3 kaže se da je Isus otisak njegove, misli se na oca, očeve biti, ili on je pečat Božjeg bića, odnosno Božjeg hupostasisa. Znači, bit, biće, srž, suština. Isus je otisak Božje srži. Evo, tako ga predam. To je znači ta riječ. A u Hebrejima 3.14 se kaže da se do kraja držimo svog pouzdanja, svog hupostasisa. Dakle, može značiti jedno ili drugo. E sada, zašto ćemo se onda mi opredeliti u ovoj definiciji? Može nam pomoći arheologija. Interesantan je jedan slučaj da su prije, koliko, 2000 godina, isto postojali sporovi na sudu, kao što i danas postoje, i onda je došlo do jednog spora kada su se dvije osobe borile za vlasništvo nad istim imanjem. I onda je jedna gospođa poslala svoga roba da bi on otišao na tu raspravu. Rob je zanoćio u jednoj gostionici koja je izgorela. I to što je on ponio, ostalo je na svu sreću sačuvano. On je ponio pismo koje je uputila ta gospođa i u tom pismu, uz to pismo, bio je priložen taj hupostasis. I što bi moglo biti
kada se netko bori za vlasništvo nad imanjem, što bi ona mogla poslati? Dakle, u svoje pismo ona je poslala vlasnički list. Dakle, ako bismo sada preveli to preveli i dali neku definiciju onako najbliža možda originalu, bilo bi: vjera je vlasnički list za ono čemu se nadamo i dokaz o onome što ne vidimo. Dokaz ili uvjerenje. Naprimjer, u Jeremiji 32. poglavlju se knjiga, kupovna knjiga, isto u nekim engleskim prevodima prevodi kao dokaz. Dakle, dokaz onome što ne vidimo, vlasnički list za ono čemu se nadamo. I sada nam je to mnogo jasnije. Kada netko ima vlasnički list u svojim rukama, za kuću, recimo, kuću, što to znači? To znači da je kuća njegova. Tu nema mjesta za možda. Možda je moja kuća, a možda i nije. Jeste, to je moja kuća, ali. Nema možda, nema ali, nema ako, nema sumnjam, to znači da je ona njegova. To je, znači, vjera to čini. Znači, ona pretvara nadu u stvarnost. Ona se hvata za ono čemu se nadamo kao nešto što imamo, to je naše. Ona je vlasnički list za to. I ona prevodi nevidljivo u vidljivo. I onda apostol Pavlo sada dalje govori u 11. poglavlju o čuvenim herojima vjere, primjenjujući ovu definiciju vjere. Dakle, ili će biti zastupljen jedan aspekt vjere ili drugi ili oba dva. I sada mi ćemo samo neke stihove uzeti iz 11. poglavlja, jer je preveliko da bismo sada išli stih po stih. I evo, na primjer, idemo na 6. stih, dakle, Hebrejima 11.6, kaže se: a bez vjere nije moguće ugoditi Bogu, jer onaj koji hoće da dođe k Bogu, valja da vjeruje da ima Bog i da plaća onima koji ga traže. Dakle, valja da vjeruje da ima Bog, da postoji, da vidi to što je nevidljivo, i drugo, da on nagrađuje one koji ga traže, da on plaća njima. Dakle, da će im on nešto dati. Oni vjeruju i to je njihov vlasnički list. Oni znaju da će im to Bog dati što im obećao. I znaju da je on tu sa njima. Dalje, Hebrejima 11, od 17. do 19. stiha, imamo sada o Abrahamu zapis. Inače, apostol Pavlo najviše ovdje govori o Mojsiju i o Abrahamu. I evo što kaže on: vjerom privede Abraham Izaka kad bi kušan i jednorodno ga prinošaše, pošto bješe primio obećanje, u kojima bješe kazano: u Izaku nazvaće ti se sjeme, potomstvo. Pomislivši da je Bog kadar iz mrtvih uskrsnuti, zato ga i uze za priliku. Dakle, kako se sada ovdje, koji aspekt vjere primijenio Abraham? Bog mu je obećao da će u njegovom semenu, iz njegovog semena izaći Mesija. I onda kaže Abraham: dobro, to je obećanje. I ja imam vlasnički list, moja vjera, zato ja znam da će sigurno tako biti. Ok, sada Bog želi da ja žrtvujem svoga sina. Dobro, ja ću ga žrtvovati, ali Bog će ga uskrsnuti, jer ja imam vlasnički list da će moj sin živjeti i da bi dalje imao potomstvo. I Abraham to čini. I Bog je onda prekinuo. Dakle, Abraham je primijenio taj aspekt vjere. Dalje, imamo Hebrejima 11.22. Kaže: vjerom se opominja Josif umirući izlaska sinova Izraeljevih i zapovjedi za kosti svoje. Dakle, Josif kaže: ok, kada vi budete izašli odavde, a znam da ćete izaći jer je to Bog tako obećao, vi ponesite moje kosti, a ja ću ovdje umrijeti. Zato je stvarno potrebna vjera. Zašto bi Izraelci izašli? Možda oni nikada neće izaći, možda neće htjeti da izađe, možda će im se tu dopasti kao što im se dopasti u Babilonu i tako dalje. Ne, ali kaže Josif: ja znam da je Bog tako rekao, tako će biti, to je obećanje, ponesite moje kosti. I on to kaže sigurno. On ima vlasnički list za to i on to vjeruje da će tako biti. I tako je bilo. Zatim Hebrejima 11.24 do 27. Evo, ovdje imamo dva aspekta vjere u opisu Mojsija. Kaže 24. stih: vjerom Mojsije kad bi veliki, ne htjede se da se naziva sin kćeri Faraonove, i volje stradati s narodom Božjim, nego li imati zemaljsku sladost ili uživanje grijeha, državši sramotu Kristovu za veće bogatstvo od svega blaga misirskoga, jer gledaše na plaću.
Vjerom ostavi Misir, ne pobojavši se ljutine careve, jer se držaše onoga koji se ne vidi, kao da ga viđeš. Što čini vjera? Ona je sigurna u ono što se ne vidi. Ona to smatra kao da je vidljivo. Jednostavno, ona nevidljivo pretvara u vidljivo. I kaže ovdje apostol Pavo, pa Mojsije se tako ponašao kao da je Bog bio pored njega. Nije ga vidio, ali kao da ga je vidio. I zato je on mogao to tako da radi. A ovdje kaže da je se odrekao sveg bogatstva misirskoga, jer je gledao na plaću. Koje je to bilo bogatstvo, kada bismo to danas usporedili sa današnjim čovjekom? Koji bi otprilike bio ovako predstavnik, ali to opet blago rečeno. Znači, mogao je biti faraon, mogao je biti znači, najveći u najvećoj, najsnažnijoj naciji na svijetu. I imati sve za tadašnje prilike. Bukvalno sve. Ali što kaže Mojsije? Da, ali ja gledam budućnost. Ja ću umrijeti, što onda? Da je Mojsije ostao faraon, što bi bilo? Pa bio bi počašćen da bude mumija danas. Ali nažalost, ne mumije koju će ljudi gledati, prolaziti i kažete, evo, ovo je bio Mojsije, jer su sve mumije pokradene, osim Tutankamona koji je nekako ostao neukraden. Bio bi mumija, a Mojsije je živ, Mojsije živ na nebu. Je li bila dobra računica njegova? Kaže, gledaš je na plaću, gledao je na ono što će dobiti. I dobio je, ali je zato i te kako mu bilo nuđeno ovdje na zemlji. Ali on je to odbio. Dakle, gledao je na plaću, jedan aspekt vjere, i imao je vlasnički list da će to biti njegovo. Drugo, on je se držao Boga koji je nevidljiv, kao da je vidljiv. Savršen opis za Mojsija. Hebrejima 11.30 kaže, vjerom padoše zidovi jerihonski kad se obilazi oko njih 7 dana. Sada da ne bismo to čitali, a nemamo vremena da se vraćamo u Stari Zavjet, ali Izraelci su išli okolo Jerihona, jedan dan, pa drugi dan, pa treći dan, i na kraju su opet obišli, i on im kaže, Jošua, vičite i Bog će vam dati grad. Što su oni mogli reći? Pa da ovaj Jošua nije malo nešto pobrkao stvari. Ovdje nas pravi možda malo ludima. Jedan dan idemo pa se okrećemo kada. Pa drugi dan se okrećemo. Pa sad okrećemo, pa sad još treba da vičemo. I šta ako mi viknemo, a ništa ne bude? E, baš ćemo ispasti onako, anegdota će nama biti kroz čitavu vječnost šta smo uradili. Ali oni vjeruju, viču i zidovi se ruše. Jer su oni imali obećanje, kaže, Gospod dade grad, imate obećanje. Dao vam je grad, evo vam vlasnički list, to je vaša vjera, i oni kažu, to je naš grad, gotovo. Ma uopće nas ne interesiraju visoki zidovi, jaki neprijatelji, to je naš grad, on pada. I stvarno grad pada. Eto što su oni učinili vjerom. Evo sad ćemo još nešto reći u 11. poglavlju naprijed, od 9. stiha o Abrahamu. Evo 9. stih. Vjerom dođe Abraham u zemlju obećanu kao u tuđu i u kolibama živješe s Isakom i s Jakovom, su nasljednicima obećanja toga. Dakle, došao obećanu zemlju i sada živi u šatorima. Da li je Abraham imao svoju kuću? Da li je imao neko zemljište da je mogao kupiti? Da li je nešto ostalo iza njega? A ima je samo kupljeno zemljište da je grob bio njega. Ništa drugo nije imao. I sada možemo reći, pa dobro, šta je s tim Abrahamom? Došao obećanu zemlju, a ništa nema. Da, ali Bog je htio ostaviti poruku. Jer kaže ovdje 10. stih, jer čekaše grad koji ima temelje, kojemu je zidar i tvorac Bog. Abraham vidi grad, zlatni grad, koji je opisan u Otkrivenju. I kaže, to je moja budućnost i to je moje bogatstvo. A ovo je sve prolazno. Da se odmah razumijemo, mi ne želimo sa podcjenjivanjem govoriti o ovom materijalnom svijetu. Dakle, mi živimo u njemu i dužni smo da poklanjamo pažnju i na ovo življenje. Samo želimo da istaknemo ovaj jedan aspekt koji ovdje apostol Pavo ističe. Dakle, on je vidio grad. I sada čitamo u 13. stihu, u vjeri pomriješe svi ovi ne primivši obećanja. Nisu ga primili, nego ga vidjevši iz daleka. Oni su ga vidjeli. Kako su ga vidjeli? U vjeri su ga vidjeli i poklonivše mu se, priznavši da su gosti i došljaci na zemlji. Jer koji tako govore, pokazuju da traže otadžbinu. Ali koju? I da su se oni opomenuli, one iz koje su izašli, imali bi vrijeme da se vrati. Dakle, da su mislili na otadžbinu, dakle su došli, mogli su se vratiti i reći, to je ta otadžbina koju mi želimo. Međutim, nije, 16. stih, ali sad bolje žele.
to jest nebesko. Zato se Bog ne stidi njih nazivati se Bog njihov, jer im pripravi grad. Dakle, oni su željeli bolje, oni su željeli nebeski grad. I oni su to vidjeli u vjeri i kao da je to bilo njihovo. A oni su što? Gosti i došljaci na zemlji. Evo samo kratko ovome, i apostol Petar govori o gostima i došljacima. Kaže on, 1 Petrova 1.16, evo kada već govorimo o tome, jer je pisano, budite sveti jer sam ja svet. I ako zovete ocem onoga koji ne gledajući ko je ko sudi svakome po djelu, provodite vrijeme svojeg življenja sa strahom. Odnosno, provodite vrijeme svog proputovanja, svog boravka u tuđini sa strahom. Znajući da se propadljivim zlatom ili srebrom ne iskupiste i sujetnoga svog življenja koje ste vidjeli od Otaca, nego skupocjenom krvlju Krista. Dakle, što u stvari Petar kaže? Vi ste na proputovanju, vi ste putnici, vi ste stranci u zemlji gdje živite, na ovoj planeti, i vi ste niste otkupljeni zlatom ili srebrom. Drugim riječima, nije netko bio bogat pa je rekao, evo ja imam kuću, ili imam 10 auta, ili imam toliko i toliko eura, ja vas otkupljujem. I onda da vam to bude sada ovako pouka. Ok, on mi iskupio novcem, sad ću ja drugi da iskupim novcem. Novac je suština, novac otkupljuje. Novac daje meni vječni život. Ne, kaže Petar, krv Isusova vam daje novi život. A ne materijalno bogatstvo. A to ste vidjeli od svojih otaca. Vi to vidite u ovome svijetu u kome živite. Ali neće vas to otkupiti nego krv Isusa Krista. I zato pazite kako živite. Vi ste ovdje stranci i došljaci. Ako smo stranci na planeti, ako nemamo svoju otačbinu, jer je ovaj sav svijet u vlasti nečastivoga, kako se onda trebamo ponašati? Kako se trebamo ponašati? Kada recimo zidamo kuću, kada kupujemo auto, kada ulažemo novac, da li je to nešto što će vječno trajati? Što je naša suština? Da li nam je to Bog obećao? Ne, Bog nam to nije obećao. Opet kažem, to ne znači da mi sada ne trebamo obraćati pažnju na te stvari. To znači da ne trebamo time poneseni biti i ulagati previše novaca u to. Evo, skoro smo moja supruga i ja gledali nešto za kupatilo. I mislim, u većini mjesta gdje se to prodaje, to su tako luksuzne one stvari. One kabine, to više liči na jedan vasionski brod ili kabinu za pilota sa silnim onim stvarima koje je pitanje kada će netko upotrebiti, ali bitno je da ima status, da to košta, da je platio. Pa onda nešto drugo, onda smo gledali neke bordure, ta bordura je skuplja od svih pločica koje smo uložili novac gdje kupio i tako dalje. Luksuz, novci, veliki novci se tu mogu potrošiti. Zašto? Da bi čovjek otišao u kupatilo. Veliki novci. Kada se netko tako ponaša, on smatra da mu je ovo sve, da mu je to suština, onda se ne hvata za budućnost, drugačije se gledava i ne ponaša se kao otac Abraham. Ili skoro je pričao jedan mladi čovjek koji radi u Sloveniji i kaže tamo, radi kod jednog bogatog Slovenca, i sada on ne smatra večeru ako ode u restoran, a ne potroši barem 2-3 tisuće kuna. Šansa to ništa nije. Kupuje lignje 1 kilogram, ljudi to kupuju mnogo manje i tako dalje. Zašto? To je suština. Živi, uživaj, to je to. Ali apostol Pavel kaže, to nije dobro. Da je netko gledao tako, moji svi mogu to najviše gledati, ali on nije. I što će na kraju on dobiti? To nije primjer vjere. Prema tome, kršćanin svojim luksuzom, prevelikim ulaganjem, neće nikoga osvjedočiti. Jednim skupim autom, kućom u kojoj ulaže, basnoslovne novce, nikoga neće osvjedočiti o svojoj vjeri. To ljudi posvjesno osjećaju. A i Biblija to potvrđuje. Mi smo stranci, mi smo putnici na ovoj zemlji. Naša otačbina na nebu, kaže apostol Pavel Filipljanima posle. I tako se trebamo ponašati. Dakle, biti skromni. I sada, evo, rekli smo, znači, o ovim aspektima vjere u Hebrejima u 11. poglavlju, da se sada kratko samo, znači, mi smo se, zoomirali smo Hebrejima 11. poglavlje. Da malo pogledamo kontekst prije toga, kaže u 10. poglavlju, kaže 36. Jer vam je trpljenje od potrebe da Božju volju svršivši primite obećanje. Jer još malo, vrlo malo, pa će doći onaj koji treba da dođe. I neće odocrniti. A pravednik živeće od vjere. Dakle, doći će Isus, budite strpljivi i živećete od vjere. Očito u ovom kontekstu Pavel se obraća Hebrejima koji su počeli da duhovno slabe. I sada, ako pogledamo sada još šire,
cjelokupnu poslanicu Hebrejima, da bismo sada sagledali ulogu 11. glave u čitavoj poslanici, onda ćemo vidjeti da je ona strukturirana tako da postoji obrazlaganje, znači teološko obrazlaganje, iza kojeg dolaze primjene. Primjene su date u drugom poglavlju 1 do 4, u trećem 6 do 4, 13, od 5, 11 do 6, 20 i na kraju 10, 19 do kraja. To su te primjene. I što možemo vidjeti? Hebreji su bili vjerni. Oni su dali i da im se imanje razgrabi, podnosili su borbu za Krista, ali onda on kaže u drugom poglavlju, kad im govori, najprije govori da Isus božanstvo, i onda im kaže da ne treba da se oglušu takvim osvjedočenjima, kaže pazite da kako ne otpadnete od svoje vjere. Otpadnete, u smislu brod putuje i struje ga neprimetno odvoji od njegovog kursa. Evo, govorili smo na početku o brodu. Ili, ta ista riječ otpadnete odnosi se na prsten koji polagano sklizne. I ja sam više puta bio u opasnosti da izgubim svoj venčani prsten, jedno smo ga čak izgubili, smo ga našli, i od sada kada odlazim u more, obavezno skidam prsten. Jer se ruka, kada je hladna voda, znači prsten stanje, i tako lako može pasti i začas se može izgubiti. A uopće ne primetiš. E, tako kaže apostol Pavao, vi tako možete lagano skliznuti i da ne primijetite kako možete otpasti. A onda u sljedećoj primjeni, u trećem poglavlju od 3.6 do 4.13, on kaže, pazite da ne budete drvenastih srca. Dakle, kaže vam nešto Boga, vi, ma jeste, ali ne bih ja sada tako, ili kasnije ću, ili tako nešto, ili nije, ne slažem se, tako dalje. Dakle, počinješ da otpadaš, ne primjećiš kako polagano otpadaš, pa onda i kada ti neko nešto kaže, a već si drven, malo teže to prihvaćaš. Pa onda u sljedećoj primjeni 5.11 do 6.20 kaže, a vi ste postali tupi na slušanje, a vi ste djeca koji ponovo trebate da se učite i pazite da ne budete kao jedna zemlja koju stalno netko sipa vodu i na kraju ništa ono ne rodi. Ništa ne rodi. Trnje i čičak izbaci. Pazite jer nije lako vratiti se poslije toga. I na kraju onda u desnom poglavlju 19. stiha on im sasvim otvoreno kaže, ako vi sagrešite, ostavite Boga, bili ste vjerni, a onda ga negirate, u to vrijeme se to radilo, jer su imperatori povremeno jake, vrlo jake pritiske vršili, i imamo jedan zapis kako se jedan čovjek koji je bio upravitelj obraća jednom rimskom imperatoru i kaže šta je on sve činio, i kaže da su oni počeli sada kršćani da popuštaju. I kaže, što da radim ja sa njima ako se oni odreknu vjere? On kaže, ništa, ništa im ne dire, pusti ih. A ako se odreknu vjere, ako li ne, onda im slijedi smrt. I onda su oni počeli da popuštuju, i Pavo kaže, nije to tek tako, ostavite vjeru pa ćete se poslije vratiti. Ezav je bio takav pa se nije poslije toga vratio. Dakle, postepeno opadaju i onih da je sve jača i jača upozorenja. Kažem, vi ostavljate, počeli ste da ostavljate skupštine, odnosno crkve, ne dolazite redovito u crkvu i tako dalje. E sada, na što nas ovo podsjeća? Ove riječi nas jako podsjećaju na jedno suvremeno kršćanstvo. Na jednu Laodiceju koja je opala, koja misli da je bogata, ali u stvari je opala, odvojila se od Boga. Ovo je jedna snažna poruka za nas. I sada da na kraju to sve rezimiramo, apostol Pavao u čitavoj poslanici, sad u onim teološkim dijelovima, ukazuje na Isusa koji ima bolje ime, koji je mnogo veći i jači od anđela. On je bolji vođa u odnosu na Mojsija. On je bolji svećenik. On ima bolje svećenstvo. On ima bolji zavjet. On ima bolju krv, krv koja je stvarno čisti, dok krv životinje nije mogla čistiti. Isus nam nudi bolju zemlju, on nam nudi bolji grad. Sve nam to i Isus nudi. Ako uvidimo tko je Isus, ako vidimo što je on ostvario na Golgoti, ako vidimo njegovu službu na nebu, a to se odlično može vidjeti u nebeskoj svetinji, onda mi možemo ojačati. Ali da bismo to vidjeli, potrebna nam je vjera. I zato on poklanja tu takvu pažnju vjeri. Vjera nam kaže, stvarnost nije zemaljska, već je stvarnost nebeska. Nije to zemaljski hram. Nebeski hram je stvarnost. Ali kako ćeš ga vidjeti? Ne možeš ga ovako vidjeti, možeš ga vidjeti vjerom. Stvarnost nije zemaljsko svećenstvo. Stvarnost nisu zemaljske žrtve, nego je Isusova žrtva stvarnost. Stvarnost nije krv životinja, nego je Isusova krv ono što nas spašava. I onda on na tri mjesta u Hebrejima poslanici poziva nas da uđemo u svetinju, četvrtom poglavlju, da pristupimo slobodno prijestolu blagodati. Ne kao netko ko, evo mi Bože pred prijestolom, eto došao sam. Kaže, slobodno dođi, Isus nas tu
dočekuj kao svoje prijatelje, dođite slobodno, dobit ćete milost. Onda u 6. poglavlju kaže, uđite tamo gdje Isus ušao, tu je vaše sidro iza zavjese, čvrsto sidro koje vas neće izneveriti. I na kraju u 10. poglavlju kaže, da pristupimo slobodno u svetinju, da uđemo u tu svetinju. A onda nam u 12. poglavlju kaže, oslobodite se tereta, kao što su trkači prije trenirali sa teretima na nogama i rukama, onda kada se toga oslobode, onda oni su, onda bi poletali. Tako i apostol Pavlo kaže, oslobodite se grijeha, oslobodite se onoga što vas sputava u životu i snažno potrčite u bitku koja vam je određena. A Isus će vas disciplinirati, ono karanje u 12. poglavlju. Isus će vam dati snagu, Isus će vam omogućiti da pobijedite. Da biste to vidjeli i razumjeli, prihvatite, budite vjerni, negujte vjeru. Vjera vidi ono što je nevidljivo. Vjera se hvata za ono što ćemo dobiti kao da je to već sada naše. Vjera je naš vlasnički list za ono što ćemo dobiti. I imamo sve šanse da budemo stvarno pobjednici. Zato neka nam Bog pomogne da u vjeri pobjeđujemo. Amen.